Bog, dragi slušatelji, danas smo ovdje s donačelnikom Rakovačke općine. Dobar dan, možete li nam se ukratko predstaviti? Dobar dan, ja sam Mihajlo Bićanić, zamjenik načelnika općine Rakovica. Danas ranije čuli smo nešto o problemu ceste prema Grabovcu, pa nas zanima koje je vaše mišljenje o tome? Problem pješačkog prelaza, jel? Stvar je u tome što je onaj autobusno stajalište gore između Jenovca i Grabovca postavljeno na samu zavoju koji je dosta opasan za vožnju. Ono što je naš cilj dugoročno da napravimo, to je da kroz nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa u suradnji sa njima da postavimo jednu nadzornu kameru tamo na samu zavoju gdje bi uvelike sigurno smanjili prosječnu brzinu vozila koja se tamo kreću. Druga stvar, tamo što se tiče općine, da se njih pitalo, taj autobusno stajalište nikad tamo ne stajalo. To je odlučilo su tadašnje Hrvatske ceste, odnosno tadašnja direktorica koja je bila, koja nije imala sluha u tom trenutku za rješenje koje smo mi predlagali da bude bliže naselju. Ono što mi sada dugoročno planiramo, odnosno dugoročno, kratkoročno, kroz godinu, 2, 3, koliko budemo sredstva dozvoljavala, da se na ulazu u Grabovac u naselje ovaj stari dio, na prvoj parceli koja je naša, da se tamo pogleda, razmotri se rješenje okretišta autobusa gdje bi onda sva djeca tamo izlazila koja su u Grabovcu. Ali to je rješenje koje zahtjeva projekat, baš zato što su u pitanju djeca. Ja osobno neću dozvoliti da se to napravi bilo kako, nego da se napravi kako treba, da kasnije nemam nikakvih problema, da se ne da Bože nešto dogodi pa da se ne postavlja kasnije pitanja. Je li vas govor učenika potaknuo na razmišljanje o bržem rješavanju problema? Na razmišljanje o bržem rješavanju je, iako smo i o tom već dugo smo u toku oko toga i procedura je, nije samo nama, ne ovisi samo o nama, da ovisi samo nama to već bilo riješeno, Čuli smo ranije neke prijedloge učenika za rješavanje problema, pa nas zanima što vi mislite o njihovim prijedlozima. Pa mislim da svako, kad se više ljudi sastane, iznađe bolje rješenje, tako da svaki prijedlog je dobrodošao. Mi ćemo svaki prijedlog razmotriti koji je u skladu sa realnošću, mi ćemo ga prihvatiti. Mislite li da su izvedljivi njihovi prijedlozi? Ja smatram da jesu. Što mislite ideji da se uvede nova stanica za školarce, odnosno da se stanica premjesti u ulaznu naselje? Pa to bi mi išli s tim okretištem, pošto tamo kad smo dobili zahtjev građanja sa peticijom, kad sam razmatrao pravilnik o gradnji autobusnog stajališta, tamo nemamo prostora za napraviti autobusnu stanicu, pošto na zahtjev određen broj metara, za određenu brzinu i svašta nešto, Zbog toga bi mi išli raditi s tim okretištem na ulazu naselje, mislim da to bi bilo puno bolje rješenje, a s druge strane bilo puno lakše izvedivo i što se tiče dozvola i svega ostalog. Evo, htjeli bismo vas pitati kako vi komentirate nesreću koja se dogodila? Pa nesreća je, ne da Bože nikome, taj pješački na nepreglednom mjestu, čak nije ni toliko dobro ni označen koliko ja smatram da može biti. A svi sudionici moraju biti oprezni, znači nisu uvijek ni vozači krivi, nisu uvijek ni pješaci, ali evo kako policijsko nalazi utvrdio da je dječak nepregledno, nesavjesno prelazio cestu, jer neoprezno, znači on na biciklu, vi niste pješak, vi ga morate gurati preko pješačkog i trebalo bi u tom smjeru učiti djecu da preko pješačkog bolje pričekate 15 auta, nego idete na prvi pa da se dogodi ovo što se dogodilo tom dečku, Također nas zanima je li vam rješavanje ovog problema trenutni prioritet ili imate i neke druge važnije probleme? Imamo puno prioriteta i svi su nam jednake važnosti, na svima radimo paralelno, tako da niko neće biti zakinut za ono što je bitno, pogotovo za sigurnost djece. Dobro, evo to bi bilo sve, dragi slušatelji, nadam se da ste uživali, a vama, donačelniče, zahvaljujemo na intervjuu i nadamo se da će se ovaj problem što brže riješiti i da će učenici u skorijoj budućnosti putovanje do škole biti što sigurniji. Hvala vama što ste došli i slobodno apeliram na vas da slobodno i potičete takve stvari dalje i da slobodno me podsjećate da to moramo još bržom reakcijom i puno efikasnije to rješavati. Hvala.